kad se svjetla pomahali pale, a i sofra za večeru spremna, nigdje tako ko u Bosni nema. A i sofra za večeru spremna, nigdje tako ko u Bosni nema. Zvijezda tjera mjeseca, Zagoru ga zatjera, Zagorico vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Zagorico vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Intonativno, bježiš mi gore dole. Kao da se imam osjećaj da se bojiš. Jel se bojiš? Malo ili puno? Malo. Malo. Znači, trebaš još malo da učiš, ako se malo bojiš. Savna, ovo se otpjevala drugu pjesmu, mnogo bolje nego prvu. Kad se prvu pjevala, bila se izgubila sva. To tada bilo trema, vas razbila tremu i ovo je sa muzikom već bilo. Sad tako nastavim. Izvoli se, Miraju, pozdravi se sa svojom prijateljicom. Šta kaže prijateljica za nastup? Ja sam zadovoljna za njen nastup, dobro je bilo. Samira, da li si ti zadovoljna? Pa jesam, baš sam zadovoljna, ovo mi je prvi put što sam na sceni i nadam se da će proći. Jesam imala tremu, čini mi se da jest. Jesam malo. Zbog čega? Pa pošto mi je prvi put, nikad nisam ovako nastupala i sad zbog toga.